I dobrodošli hekleri u novi video na Insomnia Hack kanalu. Danas ću vam pokazati kako da otvorite port, znači na vašem routeru na internetu. To će vam biti potrebno za neki sljedeći tutorial. Sada je ovdje potrebno kucati 192.168. Dobro. Ovdje kucamo admin. I ovdje isto admin ide, ali samo sam ja promijenio password. Dobro. Idemo ovdje forwarding. Te odemo ovdje virtual servers. Znači ako vam je modem TP-Link, ako vam neki drugi, uglavnom to je to pod forwarding. Ali dobro, ne znam, ja sam dobro izgovorio lebno. I odete ovdje add new. Sa koji port hoćete, evo na primjer 83, hajmo reći. Odemo opet ovdje 83. Sad ova IP adresa, da biste otvorili pravilno port, morate otići ovdje cmd, dobro, i kucati IP config. Te sada uzmete ovu, znači ovdje adresu IPv4, znači 192.168.0.101. 192, evo ga, to je to, 101, i ovdje ne morate ništa i odete save. I to je bilo to u ovom tutorialu. Do sljedećeg tutoriala, čao.